U zadnjih nekoliko dana pročitao sam čitav niz pokušaja pravdanja ovoga što se dogodilo u INA-i. Od premijera koji govori da je ovakvih situacija bilo, ima ih, bit će ih, do nekih analitičara koji govore ovdje o nekakvoj pljački srednjih razmjera. Ja sve njih molim da se zapitaju što ova država može napraviti sa milijardu kuna. Koliko vrtića, koliko škola, koliko podmirenih računa onih građana koji u danima koji su pred nama neće imati sigurnost u to niti hoće li energenata, plina, grijanja biti, a kamoli hoće li ih moći platiti. To je realnost onoga što je nestalo u INA-i. Međutim, čak i da je ovo jedina pljačka koja se dogodila, ona bi zasluživala da svi mi zajedno radimo na tome kako ju spriječiti da se ovo ponovi. Međutim, nije. Ovo je niz. Niz koji se iznova događa, koji se ponavlja i koji u stvari sve nas čini kao da živimo u jednom beskrajnom danu koji se ponavlja i svaki put kad se probudimo u Hrvatskoj je isto. Ovo nije prva, vjerovatno ni zadnja subota gdje je prva stvar koju smo vidjeli na portalima je bio breaking news nekoga hapse. A nekoga hapse zato što je stvoren krug. Krug pljačke koji Hrvatsku drži za gušu i ne daju naprijed. I dok god tu pljačku ne pošaljemo tamo gdje joj je mjesto, u prošlost, u povijest, Hrvatska se neće moći baviti budućnošću. Danas smo usvojili određene zaključke od kojih je dio deklaratorni. Utvrđujemo ono što sve građanke i građani Republike Hrvatske vide. Utvrđujemo onoga koji je odgovoran za situaciju u kojoj živimo, utvrđujemo onoga koji bi morao otići ako tu situaciju želimo popraviti. Međutim, ne stajemo na tome. Tražimo od predsjedništva Hrvatskog sabora da nam se dostavi čitav niz dokumenata kako bi mogli utvrditi i odgovoriti na pitanje je li na ovoj milijardi stalo. Ili je cijela ova priča išla dalje? Je li i sa drugim naftom, plinom koji se proizvodi na tlu Republike Hrvatske postupljeno na isti ili sličan način? To tražimo, ali ne samo zbog nas zastupnika u Hrvatskom saboru. To tražimo zbog javnosti. To tražimo zbog građana, to tražimo zbog vas iz medija. Kako bi ovu priču mogli istjerati na čistac. Kako bi mogli vidjeti jesu li doista ti ljudi, Škugor, Deda Dane, Šurjak i ostali, djelovali sami. Je li moguće da u Hrvatskoj četvrta razina upravljanja može maznuti milijardu kuna, a da to nitko ne primijeti? Ili je ovo stvar nečeg puno, puno većeg, puno, puno šireg? Želimo dovesti na čistac. Ne samo odgovornost ove vlade, jer ona je jasna. Želimo dovesti na čistac kako se Hrvatskom i hrvatskim resursima upravlja, kako se ovakva priča nikada više ne bi ponovila i kako bi se mi kao građanke i građani Hrvatske konačno mogli posvetiti onome što nam je potrebno ako želimo ići naprijed, a to je ne da se konstantno vrtimo u krugu pljačke i prošlosti, nego da se okrenemo promišljanju i pripremama za budućnost u kojoj je već došlo vrijeme da kročimo. Hvala.